Bog želi djelovati u našem, u vašem životu, u darovima Duha Svetoga i kršćanski ne možemo djelovati nego upravo po darovima Duha Svetoga. Što su to darovi Duha Svetoga? Nisu to naravne sposobnosti. Darovi Duha Svetoga su sposobnosti, darovi, koje daje Duh Sveti da kršćanin može još dublje, osobnije, radikalnije vjerovati Isusa Krista, da može za Isusa Krista svjedočiti i treća stvar, da može biti na korist zajednici i zajednici služiti. Svi smo pozvani na to. Sviranje nije dar Duha Svetoga i ateist može svirati. Ali ja naravni talent da umijem svirati mogu pretvoriti u dar Duha Svetoga, u dar služenja ovoj vjerničkoj zajednici koja se ovdje okuplja u dan Gospodnji da slavi Euharistiju. I to sviranje, to pjevanje je zapravo služenje svima nama. I to služenje je dar Duha Svetoga. I mi sav svoj život, braćo i sestre, možemo i moramo pretvoriti u dar Duha, dar služenja. To je temeljno osnovno. Isus je došao da služi, da bude čovjek za drugoga, a ne da misli samo na sebe, na svoj mali, vlastiti, osobni interes, nego da misli na ljude oko sebe, da za njih vodi brigu. I mi znam da je vodio kompletnu brigu za čovjeka, da je ozdravljao, da je pobjeđivao Satanu, da ih je čak hranio čudesno u pustinji. Isus, reći ću slikovito, servisira cijeloga čovjeka. A i mi njegovi kršćani pozvani smo primiti na takav način riječ Božju kao Kornelije u susretu s Petrom, da bi ta Božja riječ u nama omogućila da Duh Sveti u našem životu zaista snažno djeluje. Netko će reći, tko će to tako silno vjerovati, tako silno biti dobar, tako silno moliti, ljubiti, biti savršen, da bi Duh Sveti mogao djelovati u našem životu. Ne, ne traži se naša dobrota. Ne traži se naša savršenost. Ne traži se naša snaga. Od nas se traži nešto sasvim drugo, a to je da Božju riječ slušamo, ali srce. Da Božju riječ upijamo u sebe kao Kornelije. Da ne budemo ateisti kad se tiče Božje riječi. Znate, ja kao svećenik mogu se ateistički postaviti. Evo, tu nešto se čitalo. Da ja ništa za to ne marim. Ja ću reći, pa ja sam katolik. Ja sam svećenik. Ja sam propovjednik. A da ja to do toga ne držim ozbiljno. Ja sam u srcu ateist. A samo sam ustima vjerni. Pokušajte promisliti pa ćete vidjeti kolike su silne mogućnosti ateizma u našem životu. Kad god se zatvaraš za Božju riječ, kad god je odbijaš, kad je ne prihvatiš, ti si ateist, ja sam ateist. Svi smo mi u istom položaju. I ta napast ateizma kadra nas je strašno okovati. Da sam dugo godina kršćanin vjernik, a da se to u mome životu praktično
obiteljskom, društvenom, ekonomskom, crkvenom i tako dalje, uopće ne primijeti. Ne samo da se ne primijeti, nego da se nešto drugo primijeti. Da drugi koji će vidjeti mene i moj nekvalitetni život zaključiti, da ja zaista nemam nikakve vjere sa Bogom, s Kristom, crkvom. I mene i tebe Božja riječ neprekidno rešeta, prispituje. Htjeli mi to ili ne htjeli? Bilo, da li nam bilo drago ili ne bilo? I onaj koji ne želi prihvatiti Božju riječ, on će se neprekidno na tu riječ, znate šta, strašno ljutiti. Ja to znam po sebi. I jučer sam vam iznio svoj slučaj. Kad čuješ Božju riječ, a ne želiš je prihvatiti, ona te živcira, ona te smeta. Ti tada želiš da nema Božje riječi, da se ne čuje. Da se ne naviješa. Jer onda čini mi se ja mogu živjeti kako hoću, iako moje srce, savjest zna da nije dobro. Zato evo otvorimo se u jednostavnosti Božje riječi. Bilo da sami osobno čitam ili da slušam u bogoslužju, u misiji ili u nekom drugom obredu, jer ta riječ nam je dana, tumačio sam za život. Isus kaže danas u Evanđelju da nam govori svoju riječ, da imamo puninu njegove radosti u sebi. Evanđelje je radosna vijest, kršćanstvo je radosna vjera, ne žalosna. Mi kršćani trebali bismo biti najradosniji na kugli zemaljskoj. Nietzsche je rekao za kršćane, videći njihovu tuganjivost, trebali su pjevati pjevne pjesme, a ne tuganjivost. Pustimo beznadnicima svijeta neka pjevaju tuganjive pjesme, mi pjevajmo pjevne pjesme. Kad se u bogoslužju slavite Gospodina, pjevajte, imate tekstove pred sobom. Nije važno da pjevaš dobro, ali je važno da pjevaš. I ja pjevam, makar kvari. Ja znam da Bog razumije što ja želim i zašto pjevam. I da se Bog ne ljuti što ja loše pjevam. Ko mi je dao glas? Tako je dao glas i tebi. Pjevaj, slavi Gospodina. Isus nas poziva na ljubav. Vi znate da je ljubav u kršćanstvu početak i svršetak. Bog je ljubav. Čuli smo u drugom čitanju u prvoj Ivanovoj poslanici. Bog je ljubav. Pozvani smo na ljubav. Ali ja govorim, ili Krist govori o specifičnoj ljubavi, ja kažem kršćanska ljubav. Danas nemate pjesme, valjda, da se o ljubavi ne govori. Danas su svi zaljubljeni. Te granice zaljubljenosti se strašno spuštaju. Postoji čak tehnički termin za grijeh, voditi ljubav. A gledajte svijet, gdje je ljubav? Ljubav je tako malo. Na globalnoj razini, neprekidno ratuje. Na obiteljskoj razini, koliko ima rastavljeni, gdje je ta ljubav? Pa tko to ljubi? Tko to uopće govori o ljubavi? Kako se usudimo govoriti o ljubavi?